Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju ICT Business TV-a. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Lobiranje u IT-u. Banke se prilagođavaju korisnicima. Telekomunikacijske usluge po mjeri. Reforma zdravstvenog sustava. Video i fotografija u svijetu promjena. Digitalna transformacija i kako do nje doći. Moderno poslovanje nemoguće je bez lobiranja. Upravo smo o tome razgovarali s jednim od najpoznatijih domaćih lobista, Natkom Vlahovićem. Lobiranje je složeni proces koji traje. Odrađivanje velikog broja sastanaka i stalno praćenje zbivanja podrazumijeva organizirani rad. Sjajno je ako vam netko želi platiti milijune, onda valjda i vrijedite toliko i imate potrebne reference. Radni dan lobista koji aktivno radi na predmetu traje dugo, sadrži ogromnu količinu informacija, sastanke, razgovore, putovanja, utvrđivanje ključnih ljudi. Prvo, za lobiranje treba reći da je to doista jedan novi posao. Ne u smislu da smo ga mi izmislili ili da je tek sad nastao, ali je novi da se radi u profesionalnom smislu. Drugim rečima da se interesi klijenta i interesi skupina za koje mi radimo zastupaju transparentno i na način da se kaže za koga se radi. Dakle, kad mi kao lobisti dolazimo u državnu instituciju, u ministarstvo, u vladu, dakle mi obavezno kažemo za koga radimo. Dakle, ono što se u stvari prije skrivalo vrlo često, gdje se nije govorilo o tome za koga se stvarno radi, koji su ti interesi koji se žele lobirati, koja su to pitanja koja se žele adresirati. Danas su se stvari jako puno promijenile iz više razloga. Svakako prisutnost medija u tom poslu je izuzetno bitna. Društvene mreže gdje se informacije mogu dobivati u bilo kojem trenutku. Što se dogodilo prije nekoliko minuta na nekom sastanku možete saznati preko Twittera ili Facebooka. Dakle, perspektiva lobiranja u Hrvatskom je prilično dobra. Na kraju krajeva ne bi ušli u taj biznis da mislimo da to nema perspektivu. Ono što je teško, izazovno je u stvari raditi sa hrvatskim institucijama jer nema te tradicije i to je nešto što je još uvijek jedan prostor koji nije jasno definiran što je u stvari jest. Dakle, treba reći da je lobiranje proces, politički proces pokušaja utjecaja na vladine institucije, na državna tijela, na odluke i da se on u svijetu globalno toliko razvio danas da je to globalna industrija koju sve branše, odnosno sve industrije koriste. Da bi nekad se zaštitile, a nekad i promovirale neke svoje ciljeve. Korupciju i lobiranje je u demokratskim društvima moguće razmjerno dobro razlučiti, a preduvjet svega toga je transparentnost čitavog procesa i snažni sustav regulacije lobiranja. Bez toga se ulazi na skliski teren. Mislim da ICT industrija bez lobiranja uopće ne može ići naprijed. Iz razloga što vrlo često rješenja nova koja dolaze kroz ICT su rješenja koja nisu zakonima riješena. Dakle, oni imaju takozvane regulatorne izazove i sve te američke, ali i druge kompanije trebaju dobiti takozvani okvir za poslovanje. Nekad su to porezi, nekad su to mogućnost pristup tržištu, nekad su to neki drugi uvjeti koji jednostavno ako nisu omogućeni i nisu postignuti, ta industrija ne može, taj proizvod ne može biti konkurentan. Dakle, klasično lobiranje je nešto što ICT industrija koristi već godinama i to prilično uspješno, ali s obzirom na nove tehnologije mi vidimo dakle, kao i velike kompanije, ali i manje firme koje se startupi koje moraju stvarati svoj prostor, vrlo aktivno lobiraju i u Hrvatskoj, ali i u regiji i globalno naravno. U bankarskom sektoru velika očekivanja danas polažu upravo u IT rješenja, o čemu smo razgovarali sa Draženom Peharom iz tvrtke Asseco Southeast Europe. Uključivanje digitalnih inovacija u sve bankarske procese pokreće nove načine interakcije s klijentima uz poboljšanje efikasnosti i efektivnosti procesa, a samim time i cjelokupnog poslovanja. Osim bankarskog sektora, direktora Asseco SE Dražena Pehara upitali smo i kakvo je poslovanje u Hrvatskoj regiji. Imajući u vidu da je bankarski sektor
naši ciljani klijenti. Ono što oni traže od nas je u jednom segmentu poslovanja efikasnost, što manji troškovi i što, da kažemo, kvalitetnija usluga, a s druge strane inovativnost, novi proizvodi, nova rješenja, prije svega za njihove klijente, a ne za banke. Pa prije svega za hrvatsko tržište prva polovina godina je izuzetno uspješna. Imali smo oko 9 milijuna eura prihoda. Prema tome bili smo i nešto bolji, oko 4% nego smo planirali u budžetu. A na razini godine planiramo još značajniji skok prihoda i po svemu sudeći isti će se desiti. Generatori toga su bili prije svega dio koji se zove payment, bankomati i POS-ovi. Rast, vrlo dobar rast sa puno novih bankomata i novih ugovora, a također i investicije banaka u rješenja sigurnosti i mobilno bankarstvo. Što se tiče same Asseco grupe, prva polovina godine je također dobra, 60 milijuna eura prihoda, oko 5,5 milijuna eura dobiti i po svojoj prilici ćemo biti bolji na razne čitave godine nego što smo bili u prošloj godini. Dakle, rast ćemo bilježiti i po prihodima i po dobiti. Banke bi trebale slijediti pozitivne primjere iz drugih industrija i mijenjati se prema njima kroz uvođenje digitalnog pristupa, korištenje različitih kanala i beskontaktnog iskustva, korisnički orijentiranog pristupa, prijelaz s prodajnog na savjetodavni model, kao i angažiranje društvenih mreža. Jasno je da postoje najmanje dva područja koja su ne budućnost, nego nešto će se desiti. To su mobilna plaćanja, korištenje mobitela za plaćanje kako na fizičkim mjestima, tako u e-commerce, odnosno na internetu. A drugo je sigurnost, da sve više i više ćemo vidjeti upotrebu biometrije i lokacijskih servisa za identifikaciju korisnika. Što se tiče bankomata, POS-ova, tu je prije svega fokus na novim funkcionalnostima, ali isto tako na efikasnosti i smanjivanju troškova. Na domaćem telekomunikacijskom tržištu mnogima ispod radara prolazi tvrtka Acton, telekom operator koji se bavi poslovnim korisnicima. Prema podacima domaćeg telekomunikacijskog regulatora HAKOM-a u drugom kvartalu ove godine na hrvatskim internetskim prostorima prebačeno je ukupno više od 160 milijuna gigabajta podataka, točnije 160,422370 milijuna gigabajta, odnosno 160 petabajta podataka. Jedan od igrača na tome tržištu je i Acton, koji je prije svega orijentiran prema poslovnim korisnicima. Acton kao alternativni operater prije svega orijentirao se u segmentu poslovnih korisnika, gdje smatramo da je jedna od naših prednosti što su mali, izuzetno agilni, fleksibilni i konsolidacija, znači stvaranje ponovih velikih operatera, velikih sistema nama ide u korist. Imamo česte slučajeve povratne informacije sa terena gdje nas korisnici naprosto traže jer prepoznaju našu susretljivost i orijentiranost s njima. Jedna od prednosti naših je da točno prepoznajemo korisnike kojima su potrebne specifične usluge i na kraju njegujemo ih u tom segmentu. Znači nije da im prodajemo nekakve gotove pakete pa nešto što je već sve pripremljeno i predefinirano, nego prilagođavamo se njima i njihovim stvarnim zahtjevima. Telekom tržište se uvelike mijenja posljednjih godina jer se nude rješenja po mjeri. Za ostvarivanje europskih ciljeva u pogledu povezivosti, prema procjenama bit će potrebno 500 milijarde eura ulaganja tijekom sljedećih 10 godina. Ta će se sredstva u velikoj mjeri morati pribaviti iz privatnih izvora. Međutim, s obzirom na trenutačne trendove ulaganja, možemo očekivati manjak ulaganja od 155 milijarda eura, smatraju u Europskoj komisiji. Davno su prošla znači ona vremena kada Telekom samo prodaje žicu, to je uslugu pristupa nekom ili internetu, mediju ili telefoniji, već naprosto korisnici sada traže one-stop shop rješenja. Mi smo se davno prije još orijentirali u segmentu veleprodajnom za one-stop shop rješenja, dok također sad isto to primjenjujemo i u maloprodaji kod naših poslovnih korisnika. Acton je tu ipak, mi smo specijalizirani Telekom. Svoje nedostatke rješavamo na način da surađujemo sa drugim specijaliziranim tvrtkama, kao što su Megatim poslovna rješenja, koji znači kao i sistem integratori mogu ponuditi korisniku puno kvalitetniju uslugu
puno ozbiljniju i odličnu podršku. Tako da mi imamo tu stvarno jednu prednost, nismo vezani da moramo surađivati sa nekim integratorom, već jednostavno tražimo za korisnika odijelo šivano po mjeri. Ostvari svoje kreativne vizije i oblikuj digitalnu budućnost. Studij multimedijskog računarstva je kao stvoren za tebe. Prijavi se odmah na www.multimedia.hr i osvoji fenomenalnu stipendiju. Danas je sve moguće. Jer svi živimo online i zajedno stvaramo digitalnu budućnost. Dođi u Visoko učilište Algebre i pridruži nam se na studiju digitalnog marketinga. Ovo je tvoje vrijeme i ovo je tvoj studij. Isprekidane i spore veze, stvar su prošlosti. Svaki trenutak može biti ključan. Potreban je netko tko razmišlja o velikim, ali i malim tvrtkama. Netko tko jamči vrhunsku optičku tehnologiju, najnapredniju fiksnu telefoniju, besprijekoran prijenos podataka, neusporedivu brzinu interneta i najmodernije cloud usluge. Potreban je netko tko je kvalitetniji, fleksibilniji i brži. Metronet, telekom za vašu tvrtku. Već 10 godina s vama. Vjeruj u ljubav, jer ljubav je sve. Vjeruj u ljubav, ne živi bez nje. Vjeruj u ljubav i sačuvaj nju. Vjeruj u ljubav, u dobru i zlu. Daj mi svoju ruku sad. Postoje trenuci u kojima od naših najdražih dobijemo više nego što smo očekivali. Nek nas vodi u sretni svijet. Uđite u Magenta 1 svijet u kojem uvijek dobivate više. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Odaberi najbolji stručni studij u Hrvatskoj. Studiraj računarstvo na Visokom učilištu Algebra. Osiguraj praksu u vodećim IT tvrtkama i internacionalno iskustvo. Prijavi se odmah na www.računarstvo.hr i osvoji fenomenalnu stipendiju. Najdraža fotografija? Ova ovdje. Godinama smo se susretali, ali nikad prave prilike. I onda sam odlučio. Dva sam ga dana pratio. Cijelu noć proveo pod nebom usred ničega. Nisam odustajao. I napokon, jednog jutra, nas dvojica, sami, sasvim sami. Savršen signal i kad se najmanje nadate. Zagrli život. VIP.
Transformacija hrvatskog zdravstvenog sustava nemoguća je bez dobrih i kvalitetnih IT rješenja, o čemu je bilo riječ na posljednjoj Hospital Days konferenciji. Ključne teme konferencije bile su liječničke specijalizacije, temelj profesionalnog razvoja i jamac funkcionalne održivosti zdravstvenog sustava, nove tehnologije u zdravstvu, upravljanje bolnicama, treba li nam profesionalni menadžment, e-zdravlje, izazovi uvođenja e-kartona, smjernice u liječenju i dijagnostici, privatno zdravstvo i zdravstveni sustav budućnosti, pametno zdravstvo i fokusiranost na ishoda liječenja. Možemo tu pričati o dvije stvari. Znači, možemo pričati o stvari što se promijenilo unutar bolničkih zdravstvenih ustanova, kao nekakvih, rekao bih, samostalnih entiteta, ali isto tako možemo pričati i o tome što se promijenilo u nekakvim nacionalnim sustavima koji na neki određeni način pokušavaju i manje ili više uspješno objedinjavaju sve zdravstvene ustanove koje između ostalog uključuju i bolničke zdravstvene ustanove. Dakle, bolničke zdravstvene ustanove kao neko ko pruža zdravstvenu skrb pacijentima, u svakom slučaju pokušava na neki određeni način u okvirima prvenstveno financijskih mogućnosti i budžeta pratiti određene trendove koji su vani već neki određeni niz godina prisutni. Primarno tu mislim na nekakve mobilne tehnologije i na automatizaciju nekih procesa, naravno koristeći informatičke tehnologije. Od primjerice nekakvih uređaja za samostalnu prijavu pacijenata na bolničke i bilo kakve druge preglede, kao što je to recimo slučaj na aerodromima kada radite self-check-in, što je postalo potpuno normalno, pa do nekakvih korištenja mobilnih uređaja u situacijama zdravstvene zaštite pored pacijenta, odnosno uz bolničku postelju. Pa su to razne mobilne aplikacije za medicinske sestre, razne mobilne aplikacije za liječnike koje omogućavaju i brži pristup do određenih informacija, a samim time i brže reakcije. Što se tiče nacionalnih zdravstvenih sustava, odnosno sustava koji bi to sve skupa trebali objediniti, naravno ključna stvar je u razmjeni podataka kako bi se i na taj način unaprijedila zdravstvena skrb pacijenata i naravno konačno i kvaliteta liječenja i ono što je najvažnije ishod liječenja. Pa tako kao što ste vjerojatno već imali priliku čuti, dosta vremena se priča o tome u javnosti i u medijima, o pokretanju pilot projekta e-kartona koji bi omogućio liječnicima primarne zdravstvene zaštite, odnosno pacijentima primarno, da sa svojim liječnicima primarne zdravstvene zaštite podijele nekakve određene informacije o svojim medicinskim podacima koji su prikupljeni za vrijeme nekog bolničkog liječenja ili nekakve druge dijagnostike i polikliničkih pregleda. Mi svi znamo i volimo to reći da je naša struka čarobna u tome što se sve može napraviti, samo je pitanje za koliko novaca i koliko vremena. No, nažalost, to nije jedini problem, odnosno izazov, već je to regulativa. Regulativa koja na neadekvatan način prati ono što informatika može, pa onda tu imamo često puta situaciju da se nešto pokrene, da se nešto dobro smisli, da se nešto dobro isplanira, a onda u provedbi zapravo zapnemo zbog toga jer neki pravilnik ili neki zakon ili neka druga regulativa na određeni način to spriječava, pa onda se naravno krene u promjenu iste, ne doduše uvijek, pa se onda nekad uspije u tome, nekad ne uspije u tome i tako. Već dugo se razgovara o sudjelovanju pacijenta u troškovima liječenja, košarici usluga i nadstandardu, no Hrvatska je i dalje na dnu ljestvice zemalja u Europi po udjelu privatnog zdravstva. Istovremeno javne ustanove nemaju kapacitete za pružanje svih usluga, što dokazuju stalno rastuće liste čekanja. IT je jedno od rješenja, no mora se pritom još dosta napraviti. Nekakva bliska budućnost, ili se barem nadamo da je big data, odnosno znači, podaci postoje, podataka je puno. Pitanje je na koji način se ti podaci koriste, kako se oni na adekvatan način mogu strukturirati, kako bi oni dali nekakav određeni željeni rezultat. Tako da ja bi tu recimo stavio jedan od primarnih fokusa. A onda naravno način prikaza tih podataka i korištenja u konačnici tih podataka je stvar struke, ne stvar medicinske struke, a ne informatike. Bilo je nekoliko pokušaja od kojih su neki još uvijek aktualni, a to je oformljavanje jednog centralnog
ne znam kako bih ga nazvao, dakle jednog centralnog mjesta za prikupljanje i izmještanje određenih i podataka i opreme i drugih informatičkih resursa u oblak. Kako će to na kraju završiti i rezultirati, ne znam, ali gledano iz perspektive IT stručnjaka sigurno se na sve moguće načine trudimo da se to zaista dogodi, jer na kraju dana to je nešto što značajno utječe i na dostupnost podataka i na mogućnost razmjene podataka i naravno i adekvatno korištenje istih, ali isto tako i snižavanja troškova same infrastrukture koja je potrebna da se ti podaci negdje spreme. Video i fotoindustrija u posljednjih godina nastavlja svoj ubrzani rast, a Canon je predstavio neka od svojih novih rješenja upravo u tome segmentu. Posljednjih nekoliko velikih sajmova, prije svega Fotokina u Kelnu i IBC u Amsterdamu, ali i IFA u Berlinu, bili su mjesto gdje su predstavljene nove tehnologije. Svoja rješenja za različite korisnike predstavio je i Canon, a o tome što se od tih proizvoda očekuje na tržištu, razgovarali smo s regionalnim direktorom Canona, Goranom Sretenovskim. Dakle, sa lansiranjem novih proizvoda koje smo predstavili i na Fotokini i na IFI, očekujemo jasno da ćemo napraviti korak dalje. Dakle, svakome našem korisniku i koji upotrebljava današnju tehnologiju želimo omogućiti korak dalje, želimo omogućiti da bi napravio stepenicu koju može razviti sebe i svoj posao. Dakle, sa Canonom PD Mark IV nastavljamo priču koju smo zapravo počeli u 2005. godini gdje smo revolucionirali tržište EOS-a u pogledu full frame aparata i gdje smo ga napravili priuštljivog. Isto tako, kad je došao 2008. godine EOS PD Mark II, on je napravio revoluciju u videu. Dakle, poslije toga video nije više bio kao što je bio. Dakle, video je isto postao priuštljiv i Full HD video je postao izuzetno brzo prihvatljiv sa strane korisnika. U 2012. napredak sa Mark III koji je postao najpopularniji, odnosno je dobio naziv najboljeg full frame fotoaparata. Kad pričamo o Airu i DS-u, dakle godinu, odnosno dvije kasnije, oni su napravili, su u suštini predstavili novu percepciju rezolucije i naravno svi smo očekivali četvorku i četvorko danas nastavlja pričom. Jasno, treba biti i ostala industrija koja će podržavati taj 4K video. Mnogi možda ne znaju, ali Canon nije samo poznat po proizvodnji fotoaparata i videokamera, već se bave i drugim dijelovima koji su vezani uz takozvani imaging business. I dok mnogi predviđaju vrlo velik rast videoprometa na internetu koji će biti pokretač potrošnje prometa u budućnosti, u Canonu su shvatili kako je vrlo važno pokriti i druge segmente poslovanja u kojima se njihovo znanje i iskustvo mogu iskoristiti i tu ima zaista različitih rješenja. Naš privilegij jeste da imamo jako širok raspon proizvoda, kao što ste spomenuli, od potpuno potrošačkih proizvoda, štampača, odnosno kamera, pa čak i do medicinske opreme, video nadzora i tako dalje. Dakle, postoje područja koji imaju bržu rast i to su područja medicine, to su područja profesionalne i komercijalne štampe, to su područja videa, dakle još nikad nije bilo toliko videa i slika snimljenih koliko ih je bilo sada i tu vidimo veliku priliku za nas i za nastup na hrvatskom tržištu isto tako. Dakle, mobiteli jesu postali igrač, odnosno što su pomogli napraviti fotografiju i video još popularnijim. Zbog toga mislimo da je to jako pozitivan pomak dalje. Promijenilo se isto tako, dolaze nove generacije, milenijske generacije koje žive i upotrebljavaju proizvode na drugačiji način kako smo navikli. Dakle, pohranjivanje, odnosno sharing više vredi nego pohranjivanje, ali na kraju krajeva
uspomene će ostati ako će se pohranjivati. No, nama je bitno da želimo u budućnosti u Canonu biti prisutni u svakoj slici ili videu koji će biti snimljen, postovan, šerovan, dijeljen, dakle, i igrati ključnu ulogu o tome. Ono što je isto tako bitno, kad se jednom kreiraju ti entuzijasti na tom području, prije ili kasnije stižu do nekog limita kojeg ne mogu preći i baš apeliramo i na te koji imaju tu potrebu da se unapredne ili sa advanced kompaktnim segmentom ili DSLR-om ulaznog segmenta koji će im to omogućiti. Ključ za uspješno poduzeće je digitalna transformacija. Kako do nje doći? Razgovarali smo sa Jamie Mandersonom, jednim od najpoznatijih gurua digitalne transformacije. Digitalna transformacija u svojoj srži znači ono što i samo ime govori. Transformacija organizacije uz pomoć, točnije na temelju digitalne tehnologije. Konkretnije, to zapravo znači mijenjanje srži i osnove svake organizacije, njezinog poslovnog modela, korištenjem različitih digitalnih tehnologija. Danas kada govorimo o digitalnoj transformaciji postoje 3 ključna trenda. Prije svega tu je digitalizacija koja zahvaća i proizvode i usluge koji se nude na tržištu. Drugi veliki trend je povezivost, a to se prije svega odnosi na različite uređaje koji međusobno komuniciraju na način kakav do sad nismo imali prilike vidjeti. A treći, ključni čimbenik digitalne transformacije su podaci. Sve to zajedno omogućuje da se stvari rade drugačije nego dosad i digitalizacija, povezivost i podaci donose tu ključnu transformaciju o kojoj svi danas govore. Međutim, kada govorimo o digitalnoj transformaciji, to je mnogo više od same tehnologije. To su promjene u tvrtkama, organizacijama, ali i kod ljudi. Postoje pritom i pitanja na koja moramo odgovoriti. Prije svega, to je pitanje obrazovanja ljudi koji moraju na taj segment početi gledati na drugačiji način. Uz to moramo se zapitati i o našem iskustvu, odnosno načinu na koji smo neki posao radili, kakva smo znanja i ekspertize za to imali. Digitalna transformacija nije linearna promjena, nego eksponencijalna promjena. Ako smo nešto radili u prošlosti, to ne znači da to moramo raditi u budućnosti. Uza sve to mislim kako previše tvrtki danas i dalje razmišlja na zastarjeli način, kao što se razmišljalo u industrijskom društvu koje zapravo više i ne postoji. Moramo mnogo više razmišljati o kreativnosti i međusobnoj suradnji. Veliki dio digitalne transformacije je baziran na poduzetništvu i to se odnosi bez obzira na to radite li u velikoj ili maloj tvrtki. Potrebne su inovacije kako bi se uspjelo na tržištu. Pritom nikako ne smijemo zaboraviti niti ambiciju koja mora biti sastavni dio te digitalne transformacije pogonjene poduzetničkim idejama. Ono što vidimo u mnogim razvijenim gospodarstvima i državama, ali i velikim tvrtkama, je da toga nedostaje. Razlog tome je da im posao ide dobro pa ne osjećaju potrebu za transformacijom, a ljudi nisu spremni na rizik. Kada dođem u Hrvatsku i u ovu regiju vidim da postoje poduzetničke želje, inovativnost, ali i mogućnost kreiranja novih poslova i zapošljavanja. Ovdje jednostavno možete osjetiti ambiciju. Možete osjetiti kako ljudi žele biti uspješni i to ne samo lokalno, već i globalno. Vidim puno optimizma. Prvi val digitalne transformacije omogućilo je 5 ključnih digitalnih tehnologija: cloud computing, mobile, big data, social networks i Internet of Things. Novi val preobrazbe dolazi pod utjecajem takozvanih Industry 4.0 tehnologija, u okviru kojih su roboti, dronovi, umjetna inteligencija, 3D printing i energy storage. What I start with actually is not the technology but the customer. Ono od čega krećem je da nije važna tehnologija nego korisnik. Mnogim tvrtkama korisnik i dalje nije na prvome mjestu. Kada pogledamo najuspješnije kompanije i kako one koriste tehnologiju, važno je vidjeti kako bez obzira na sve stavljaju korisnika na prvo mjesto. Uber, ali i mnoge druge kompanije mijenjaju poslovne modele, ali pritom stavljaju korisnika na prvo mjesto. Kako bi se prilagodile digitalne transformaciji, kompanije moraju postati korisnički orijentirane, sve svoje unutarnje resurse prilagoditi korisnicima i njihovim potrebama.
Ono što kompanije moraju napraviti je digitalizirati poslovanje u smislu da ono bude brže i efikasnije kako bi se na taj način lakše odgovorilo na korisničke zahtjeve. Ovaj tjedan sam si kupio Oralovu Bluetooth četkicu za zube i svi se pitaju što će mi tako nešto. Zahvaljujući povezivosti, ja sada mogu provjeriti kada sam na putu peru li moja djeca svakodnevno zube. To sam i prije pokušavao, ali s povezivosti i aplikacijom koja stoji iza toga, sada to mogu vrlo jednostavno napraviti. To je samo četkica za zube, vrlo jednostavan i svima poznat proizvod, ali zahvaljujući povezivosti, on dobiva sasvim nove mogućnosti. To u konačnici daje odgovor na moje zahtjeve, daje nove mogućnosti i zbog toga ću vjerojatno ostati vjeran tom proizvodu. U digitalnoj transformaciji postojeći financijski modeli jednostavno više nisu dobri. Ne možete više samo mjeriti financijsku vrijednost projekta, morate biti spremni brzo se prilagođavati i mijenjati. Velike kompanije su zapravo pod kontrolom ljudi iz financija, a oni kompanije vode po principu linearne ekonomije, što jednostavno više ne prolazi. Moramo biti spremni na eksperimente i na krive procjene, na propast projekata, a to nije moguće uz ovakvu postojeću financijsku metriku projekata. Moramo se riješiti postojeće hijerarhijske strukture u tvrtkama. Ne mogu odjeli zasebno funkcionirati, ne može IT biti odvojen, marketing također. Uza sve to potrebno imati kvalitetne ljude s vizijom i željom za napretkom koji će zaposlenicima pomoći da budu kreativni i inovativni. Lideri moraju biti spremni nagraditi i propast nekog projekta, jer neuspjeh je obavezan u današnjem svijetu. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne ICT Business TV emisije. Doviđenja do sljedeći put.